drago mi je da smo danas u Popovači jer Popovača je moj grad u kome ja, evo s kojim sam vezana 26 godina kao liječnik, dakle moj profesionalni put je ovdje počeo, a isto tako praktički polovicu svog života radim u Popovači, dakle puno ljudi znam, s puno ljudi sam kontaktirala i to je negdje i bio jedan od motiva zašto sam se ja uključila da na ovakav način artikuliram potrebe i Moslavine i Banovine i cijele naše županije i mislim da je to jedan dobar način zato što sigurno mi koji na određenom području živimo, radimo, stvaramo i koji imamo neke rezultate iza sebe koje ljudi poznaju, da smo mi sigurno jedan pravi put kako će problemi, kako će sve potrebe ovih krajeva doći na ono mjesto koje trebaju doći, a to je Hrvatski sabor. Popovača ima jedan važan svoj subjekt privredni ovdje, to je bolnica. Dakle, to je resurs koji mi trebamo razvijati, cijelo vrijeme to radimo i to vrlo uspješno radimo. Bili smo 4. bolnica po poslovanju u Republici Hrvatskoj, dakle stvorili smo sve uvjete i preduvjete da bolnica ima ovdje osiguranu budućnost, da ljudi ovdje nalaze svoja radna mjesta, da proširujemo djelatnost. Napravili smo projekt vrijednosti 150 milijuna kuna za koji vjerujemo da će do kraja godine zaživjeti. Dakle, to je budućnost Popovače, to je budućnost bolnice, ali i budućnost cijele Moslavine. Moje poštovanje i zahvala primarijus Kovač, ona nije samo ovdje prva žena u zdravstvu, nego je i u Petrinji gdje radimo na europrojektima, zajednički pokazali što znači biti dobar menadžer i kako izaći van i zaključiti ono što je najvažnije, standard da bude dostupan svima. U gradu Petrinji nam je pomoglo jako puno oko projekata Kuće zdravlja i sa ponosom mogu reći da smo uspjeli preko 2,5 milijuna kuna dobiti izvan proračunskih sredstava. Znači, nismo se bazirali na to da samo crpimo vlastiti proračun. Sposobnost države i vlade i svega onoga u budućnosti upravo mora biti na izvanproračunskim sredstvima i smatram da smo tu dali dobar input koji je vezan ne samo za Kuću zdravlja, nego i za ambulantu za hrvatske branitelje, što znači da želimo prije svega skrb za sve hrvatske branitelje i njihove obitelji i ono što zajednički imamo projekat, a to je veteranski centar. Veteranski centar koji je reda veličine 5 milijuna evra, koji će završiti na kraju ipak u Petrinji. Moramo dati do znanja da smo već preko 350 milijuna kuna projekata napravili za grad Petrinji i da će Petrinja biti ogromno gradilište. Tu paralelu želimo povući prema državi i jasno državi reći do znanja. Nemamo novaca, nismo sposobni da stvaramo svoju vrijednost, ali moramo biti sposobni da stvaramo one vrijednosti, a to je aplikacije prema fondovima koji čekaju da naša sposobnost bude u lokalnoj samoupravi na većoj razini. Međutim, država mora dati veći doprinos, ona mora imati onaj dio gospodarskog uskoka s kojim mora uskočiti na naša područja i pomoći i reći gledajte, vi ste nerazvijeni, vi ste platili ogromnu cijenu u Domovinskom ratu i u tom dijelu morate dobiti više. Ja nemam ništa protiv što je Vukovar dobio, Knin iz fonda određena sredstva, međutim imam protiv zašto to nije dobila Petrinja, zašto to nije dobila Banovina. Imam protiv kada se neki kite nekim perjem koje ne postoji, recimo iz Metkovića. Iz Metkovića gradonačelnik po meni priča Markove konake. Nema ni jedan projekat, nema ni jednu skelu u svom gradu. Što znači da taj most koji on želi povezati po Hrvatskoj je priča za malu djecu. Most mi moramo sami napraviti preko Kupe da bi dobili brzu cestu i brzi razvoj. To nam ne trebaju nikakvi mostovi koji nam dolaze na našu županiju i biti naši dušebrižnici. I poruka je jasna. Glasajte za one ljude koji s vama žive, koji su ostavili trag, koji su nešto napravili i one koje ćeš ujutro uhvatiti za ruka i reći, prijatelju, šta si pričao kao gradonačelnik? Rekao se da si to napraviti, a nisi napravio. Ili jasno treba reći da danas gradonačelnik može biti saborski zastupnik i ljudi moraju vidjeti zašto recimo Kutina nema kandidata, zašto Novska nema kandidata, zašto Popovača nema kandidata.
to su isto gradonačelnici. Znači, na koga će se ljudi osloniti? Koji su to ljudi koji će doći? Da li će neki Šime Lučin koji je bio ovdje na nekoj listi prije 4 godine, koji hoće u Trogir živjeti, pitat nešto nekoga ovdje? On je iz ove 6. izborne jedinice otišao u Sabor i nikad više nije došao. Pa to vredi i za saborske zastupnike HNS-a, to vredi za Borisa Blažekovića, to vredi za Gorana Bevusa Richembergha koji svaki 4 godine dolaze po neke glasove. To je igra skrivača. Znači, parlamentarni izbori su igra skrivača. Sabor ne može biti jedna vrsta političkog kupleraja. Da je to veleprodaja, maloprodaja, a da ljudi oni koji trebaju biti na proračunu. U pravom smislu riječi, jedan čovjek mora biti dio proračuna države. Ako je on statistika i ako se on mora boriti političkim putem i vatati za rukav i biti dobar s nekim ministrom da bi dobio i živio, onda to je onda problem. Mi taj sustav moramo mijenjati.